Srećan pozdrav, dragi prijatelji, dobrodošli. Još jedno izdanje emisije Sport nedjeljom je pred vama. Imamo nakon prošlotjednog erupcije boksačkih komentara i tema nogometnu priču. S razlogom naša nogometna reprezentacija plasirala se na 7. Evropsko prvenstvo, 13. veliko natjecanje od osamostaljenja. Imamo sjajnu studijsku postavu. Željko Kopić, sve znate, čovjek vodio Dinamo Hajduk. Mario Tot, za ovoliko su mu maznuli svjetsko prvenstvo u Kataru sa Kočićen kad je vodio Iran, Željko Janković, novinar Večernjeg lista, snažna postava. Osim toga, bit će još riječi o nekim temama koje će svakako zaintrigirati vašu pažnju, jer se radi o onim standardnim sport nedjeljovskim, kažemo to tako, temama manjih sportova kojih nema toliko u medijima. Ostanite s nama, ide Head i idemo sa prvom temom. Proslavili smo ovoga tjedna 18 uspješnih godina najbolje sportske emisije Sport nedjeljom. Više od 2000 sportaša u studiju, oko 6500 reportaža iz zemlje i inozemstva. Brojne nagrade tijekom našeg puta, od lokalne do nacionalne prepoznatljive sportske emisije, koja je odavno postala više od televizijskog formata. Veliki parti tradicionalna krajem godine okupio brojna sportska i ina lica. Osjetit ćete dašak naše priče u najleksuznijem prostoru u Hrvatskoj, kako i dolikuje. U studijskim nogometnim minutama nakon uspjeha reprezentacije vratio nam se dobri stari HNL. Željko Kopić, nekada trener Hajduka i Dinama, bit će s nama, isto kao i Mario Tot. Sjećate se njega iz Kočića u zadnji trenutak neodlazak sa reprezentacijom Irana u Katar na svjetsku smotru, kojeg su upravo naš dvojac izborio nakon dugog niza godina. Usto trener u Rijeci, Istri, Dinamu sa Vahom, a društvo će im praviti novinar Večernjeg lista Željko Janković. Pričamo o stolnom tenisu. Bili smo u noći hrvatskog tenisa s Marinom Čilićem. A legendarni vaterpolist Perica Bukić progovara o nadolazećem europskom prvenstvu kojim je Hrvatska domaćin. A komentiramo naravno i stanje u zagrebačkoj vaterpolskoj mladosti, vaterpolskom Real Madridu, koji proživljava najteže trenutke klubske povijesti. Ostanite i ovoga puta s nama. Kad bi sami sebe trebali opisati u jednoj riječi, rekli bi luđaci. Da, stvarno nismo normalni, nakon toliko godina van bilo kakvog sistema prepušteni sami sebi, ne znajući puno o televiziji, u stvari sve što smo znali gledali smo kao i vi upravo na televiziji. Rekli smo si, zašto ne, idemo u Sport nedjeljom. I evo, potrebali smo punih 18 godina, a još uvijek nismo sve naučili i ne znamo sve, iako brojke govore drugačije. Kroz razgovore s brojnim važnim ljudima ovih dana, često se čula rečenica, nismo vjerovali da ćete toliko trajati. A druga je bila, onako više u šali, daj ne izmišljajte vi 578. ili 759. emisija, moš si misli. Kad ono, stvarno da, i 18 godina praćenja sporta već je iza nas, a ne mislimo stati. Kako je bilo na partiju koji je opet okupio 400-tinjak ljudi naših prijatelja sportaša, e to je najbolje da čujete od njih samih. A ništa, evo, prekrasno mi je ovdje među sportašicama i sportašima
i daj Bože da potrajete još 18 godina, ako ne i više. Znači, punoljetno ste doživjeli, a očekujemo da ćete doživjeti starost, ovoga, ali sportsku i uspješnu sportsku starost. Će li biti novca u sportu? Novca svaki dan sve više i više, samo nemamo ljudi koji ih mogu potrošiti. Šta nam ima, čega nam ima odjeli Gorice, kako nam je Gorica? Gorica je odlična, ali nije toliko dobro kao što je ovdje večeras. Kako nam stoji Osijek, šta ima u Osijeku? Osijek je sve ljepši i ljepši iz dana u dan. Posebno u našem nogometnom svijetu, imamo sad prekrasan stadion. Usudim se reći najljepši stadion u regiji. I očekujemo sad da Zagreb dođe za nama, da napravi sljedeći stadion, pa da imamo i mi i Zagreb najljepši stadion. A igrači stoje na nogama još uvijek, a takvo je stanje u Hrvatskoj košarci, iskreno ne pratim previše, ovo što vidim nije baš fajno, ali očito je to period takav, pa će vjerojatno biti bolje u budućnosti. A gdje si nam ti, gdje si ti nalazi, s čime se baviš? Trenutno ovdje, a inače, eto, putujem po svijetu, jedna riječ, samo hedonizam. Evo, ispitali smo Girićeka, za vas imam pitanje, kada ćete naći angažman? Pa daj Bože sutra. Dobrodošli, dragi sportski prijatelji. Kao što ste vidjeli u Hedu, tema će biti na početku, nakon prošlotjedne emisije, ipak nogomet. S razlogom, Hrvatska nogometna reprezentacija plasirala se na 13. veliko natjecanje, čini mi se 7. europsko prvenstvo, i to je nešto što nas stvarno čini veselim nakon listopada i onih situacija kad rezultat baš nije nas mazio. Odradili su Vatreni sjajnu priču. Iznimna nam je čast predstaviti naše goste. Mario Tot nekada u Istri, Dinamu, Lokomotivi, u Kini, u Saudijskoj Arabiji, u Iranu, reprezentaciji, svugdje, negdje, ali u zadnje vrijeme se nismo družili. Biće interesantno čuti što kaže Mario Tot, naš prijatelj, hvati lijepo na vremenu. Željko Kopić, moram ti Kopa odmarić. Znači, ne trebam te posebno predstavljati, čovjek koji ima tu privilegiju kazati, trenirao je i Dinamo i Hajduk. Odlično izgledaš. I još uz to sam od tvojih početaka uz emisiju, tako da nema... Pa ne, ali to ne moramo ni govoriti, to ovi koji nas gledaju već znaju koliko puta ti je Kopa bio u emisiji. E, neka, drago mi, ali stvarno dobro izgledaš. U treningu si. Dobar sam, hvala ti na pozivu. I Željko Janković, novinar Večernjeg lista. Dobar dan, Ante, hvala na pozivu. Veliki uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije, taj lučonoša još uvijek ostaje u vatreni. Pa je, ostvareno ono što je bilo na početku zacrtano kao cilj, to je odlazak na evropsko prvenstvo. Ovo što si rekao u uvodu nakon ovog što se u listopadu dogodilo, ova dva vezana poraza koji ne sjećam se uopće kad smo vezali, dva poraza u nizu s kojima smo kompromitirali šanse za odlazak. Odreagirali smo odlično, znači u Rigi protiv Latvije, odličan ulazak u utakmicu gdje smo imali izuzetno dobar gard, dobru energiju i vrlo brzo usmjerili utakmicu u svoj smjer. Generalno sad kad podvučemo crtu, cilj je ispunjen i sigurno da svi u reprezentaciji i svi mi ostali imamo velikog razloga za zadovoljstvo, a niti u izjavama poslije utakmice, niti izbornik, niti kapetan Modrić nisu bježali od određenih problema kojih su svi svjesni, i mislim da sad imamo u miru vremena sve dobro izanalizirati do europskog prvenstva i tamo se prezentirati na način na koji je već postao nekakav standard hrvatske reprezentacije. Mario je imao jednu veliku priču ispred sebe sa, je li tako Željko, sa iranskom reprezentacijom koju nisi dočekao. Jedan težak moment u mom životu. Svi mi koji radimo u nogometu želimo i pokušavamo napraviti što više. Mislim da je odlazak na svjetsko prvenstvo vrhunac. Tada sa Skočićem, radi naših gledatelja, sa Skočićem na svjetsko prvenstvo u Katar sa iranskom reprezentacijom. To je bila velika želja nas obojice koji smo iznijeli taj projekt Iran na svjetskom prvenstvu u Kataru. Nažalost, nakon svih velikih
pobjeda, nakon svih rekorda, svih mogućih rekorda koji su se oborili u državi, mi nismo dočekali to prvenstvo. Specifično za to podneblje nogometno, taj Bliski istok, oni zaista imaju nekakve čudne kriterije kad su u pitanju valorizacija nekih uspjeha, rezultata. U jednom trenutku si, ne znam, kandidat za sportsko direktor, a za 7 dana pakiraš kofere. Život piše čudne priče. Željko, od kad se hrvatska reprezentacija plasirala na Europsko prvenstvo, napravio si neke zanimljive komentare, odnosno i intervjue. Kako si vidio ovaj završni finiš reprezentacije? Očarao još jednom Luka Modrić, možda zbog toga što ga nemamo priliku često uživo gledati, ali čovjek u 38. godine da onako izgleda, da igra onakav nogomet. Dobro, naravno, Armenci nisu na toj kvalitativnoj razini, ali ta njegova anticipacija, drugačiji rezon, kao da se čovjek bavi drugim sportom. Stvarno je fascinantno. Pa problematika je što sigurno da kvaliteta igre u tom nekakvom razdoblju nije bila... Aha, nije da smo bila, spoznali, da smo, da ono, naš ono... Da nije bila dobra. Ovoga i, okej, pokušali smo recimo u Latviji sa Gvardiolom na ljevom boku da vidimo da li ćemo tu dobiti možda veću defanzivnu stabilnost. Ovdje smo igrali sa Gvardiolom na stoper, poziciji stopera, pa Sosa ljevo. Znači, to su te nekakve opcije koje mi imamo. Sigurno da je lijepo što je izbornik ponovno na ovaj način i preko Sučića i preko Pašalića. Baturine i preko Pašalića ponovno pokazao tendenciju da vodi računa i onome što Hrvatskoj slijedi u budućnosti. Tako da mislim da je to sve zaključeno na jedan onako pozitivan način kad se podvuče crte i da ponovno imamo dobru platformu za Europsko prvenstvo, plus vjerujemo u oporavak ovih igrača koji nam ne... Petković, to je zapravo ključna stvar bila. Koliko nam je sad fali? Imamo Perišića, imamo Petkovića, jučer nije igrao Kova. Tu je Jorša koji je bio ozbiljan dio reprezentacije. Tako da malo ovdje, kad to sve skupa ovak stavimo na jednu hrpu, mislim da ćemo biti za Europsko prvenstvo opet ozbiljni. Biće važno kako će biti važno na koji način će se vratiti Perišić. Dakle, on je jasno zadnjih 10 godina 30% najmanje hrvatske reprezentacije. To je naš najvažniji igrač, jedan od naših najvažnijih igrača, tako da jedan od glavnih mehanizama naše igre prema naprijed, ono s čim smo se mučili u tom razdoblju kako kažeš, kad smo izgubili i od Velsa i od Turske. To su ti problemi koje nismo znali riješiti. Ponovo je Dalić pokazao da je vrhunski trener, praktičar koji apsolutno razumije što treba raditi u datom momentu, i on je to uradio na najbolji mogući način. Je li pokazao Dalić, Kopa i Željko, je pokazao da je pravi trener po 10. put već? U sve te njegove vrijednosti koje on njeguje unutar sebe, koje, znači, od tog domovinskog nekakvog naboja, od ljubavi prema svemu tome što neki možda je i ne vole, što toliko potencira. Ja ono što vidim od početka da je on apsolutno autentičan, da on govori i radi ono što vjeruje, to prenosi na ekipu. I sigurno da u ovom trenutku kad je, ajmo reći, nekakva percepcija javnosti da je ta grupa možda malo slabija, da bi to trebali rutinski odraditi, kad dođeš u situaciju da ne odlučuješ sam od svoje sudbine, naravno da prolaziš kroz jedan period koji ti je zahtjevan. I baš zbog toga, sa tog psihološkog aspekta, mislim, mi smo kvalitetnija reprezentacija i od Latvije i od Armenije, ali sa tog psihološkog aspekta nije lako, i vidjelo se i tijekom utakmice taj jedan psihološki dio i nakon utakmice zapravo koliko je breme palo sa leđa svih njih i koje je olakšanje i koliko su u konačnici bili sretni sa ostvarenim. Međutim, on je od prvog dana kad je došao u reprezentaciju ima uspostavio jednu posebnu vezu sa reprezentativcima. Sjetimo se samo okolnosti u kojima je on došao u reprezentaciju. Dakle, u situaciji koja nije bila dobra ni ugodna, prihvatio se poziva, prihvatio se te funkcije i napravio veliki rizik. On je donio reprezentativcima ono što je njima trebalo. Dakle, na jedan prirodan, jednostavan način povezao se s njima na toj nekoj mentalnoj razini. Mentalno, transcendentalnoj razini. I ima ono što njima treba. Dakle, Zlatko Dalić se u ovih 4-5 godina
profilirao u osobu, javnu osobu na hrvatskoj medijskoj sceni koja nema samo sportski značaj. Dakle, on ima i društveni, on je dakle, postao društveni fenomen. Dakle, ti društveni, se zaljubio Dalića, vidim. Ne, društveni sociološki fenomen. Vi danas nemate sfere društva, niti dobne skupine koja ne razmišlja o Zlatku Daliću. Ostavlja dojam iskrene osobe i zato ga navijači vole. Dakle, ispojio je ono što on je idealan za vladajuće strukture i političke i nogometne. Dakle, on je jedna tampon zona, on je na savršen način napravio koheziju unutar cijele Hrvatske, kao niko do sada. Da. I to je ono na čemu oni profitiraju i zato ta priča između ostalog tako dugo traje. Ja kad onako gledam izbornika i sve poteze koje vuče, svi mi imamo neko možda malo lakši, neko možda malo teži put, ali uvijek gledam koliko si se spreman u nekakvom trenutku žrtvovati, toliko će ti se možda danas sutra vratiti. Znači, mi zaboravljamo da je Dalić u nekakvim trenucima svog trenerskog odrastanja otišao u Saudijsku Arabiju koja u tom trenutku nije bila ovo što je sada. Znači, naravno, to nije bilo apsolutno nikome interesantno tržište. U klub i grad koji su negdje u pustinji, mislim da je bila priča da nema ni benzinske, da nemaš gdje kavu popiti. Ja sam bio u tom gradu, izvini Željko pa ćeš nastaviti, bio sam u tom gradu i sad ću reći zašto sam ga prekinuo. Znači, vozimo se prema gradu koji se zove Mađba. To je grad koji nema ništa. Znači, imaš to su neke kuće, ovo ono, nema hotela, mi smo po kućama morali, pola ekipe po kućama, odnosno stožer, igrači u nekom malom motelčiću i ja mu šaljem poruku, Dala, prijatelju, gdje si ti proveo 2 godine? A on kaže, vidiš moj Mario, kako se stvari odvijaju. U nedostatku svih ovih važnih, vitalnih karika koji su nam bili važni i u Osijeku i u Velsu i sad u ove 2 utakmice, a nije ih bilo, bilo bi idealno da smo imali Marka Livaju. I sad kada ovako pogledaš čovjek koji obilježava hrvatski nogomet klubski, za godinu dana trebao je biti u najboljim godinama na velikoj smotri sa, moram ga spomenuti jer to je tako, jer po mom mišljenju on bi bio top pomoć u ove 4 utakmice. On će gledati to na televizoru, a neće biti sa velikom ekipom. Da. Livaja je svjetski igrač. Igrač koji bi upravo ovo što si rekao u ovim utakmicama jako puno pomogao, pogotovo u ove 2 utakmice. A ti dobro pomoći što ćeš odgovoriti na ovo? A posebno u ovoj zadnjoj gdje smo mi stalno bili pred golom protivnika, gdje je on vrlo okretan, gdje je kvalitetu ima i tako dalje. Također i Petković, ali Livaja svakako. Desilo se to da je očito došlo do neke konfrontacije sa izbornikom. Ja osobno uvijek stojim na strani trenera, kao trener, i mislim da je Dalić dobro postupio, bez obzira što nam Livaja fali. I volio bi da se vrati i nadam se da će se desiti taj nekakav moment da će se on ipak vratiti, jer je odličan igrač. Ali, kažem, Dalić je imao problemi sa Nikolom Kalinićem, ako se sjećamo, i možda je prethodno još uvijek. I uvijek je štitio ekipu. Tako je, uvijek je štitio ekipu, koheziju grupe i to je ono što trener mora raditi. A sve druge stvari su podložne raspravama. Jesu, ali su mu zamjerili su navijači Hajduka taj odlazak. Zamjerili Daliću, je li tako? Prvo, znači, definitivno da je Marko top igrač. Ja ga osobno ne poznam, nisam ga trenirao, ali sve one informacije što sam čuo da je on i top momak, da je on skroz ok, da je uvijek za ekipu i tako dalje. Ja ono što mogu reći osobno da mi je žao kad jedan, znači to je ekstremno talentiran, znači to je, on ima tu nogometnu nadarenost, to su nekakve reakcije, one sa one podsvjesne razine koje ne idu u sferu nečeg naučenog, to je ono sa malog nogometa, i to je jednostavno, teško je naći takvog igrača i posebno s aspekta šta on znači Hajduku, Hajdukovim navijačima i svemu ostalom da bude dio te reprezentacije. Ono sve što se izdogađalo na Rujevici, to je sigurno nešto što je njega pogodilo, što se ne može, što nikome ne služi na čast. Sad, šta se u toj komunikaciji dogodilo da se to do ovog trenutka nije uspjelo ispraviti, dovesti, da Marko donese u konačnici takvu odluku? Ja ne mogu reći jer ne znam koji je tijek bio te komunikacije, šta je sve utjecalo na tu njegovu odluku,
ali jedino ovo što mogu reći da mi je stvarno žao da nije dio te priče i što se tiče njega i u konačnici što se tiče reprezentacije Hrvatske. I vjerujem da postoji još taj nekakav dio koji se možda može napraviti da se to ispravi. Je li moguće, mislite li da uopće može razmišljati se nekad o Marku Livaji ponovno? Neosporno što su dečki rekli, da je Marko Livaja u svom prajmu vjerojatno najbolji igrač lige. To uopće nema dvojbe i ja ga isto guštam gledat, uživam ga gledat. Međutim, reprezentacija i tu se mora poštivati pravila. A dobro, je li zamjerio? Što je zamjerio onda? Samo. Možemo mi sad pričati što se dogodilo na toj liniji izbora, je li ga trebao zaštititi na Rujevici, kako i na koji način, što je trebao poduzeti. To su sad sve teorije. Mislim da bi odgovor na to pitanje trebali dati ljudi koji su bili involvirani u taj proces. To je sve nekako obavijeno velom tajne. Malo se oko toga... Premalo se toga zna. Tako je, malo se oportunistički... Jedino je znakovito da je nazvao Kustića, a samo, nije zvao izbornika. Sve u redu. Je tako? Ma nije, to uopće nije važno sada. Kako nije važno? Dakle, nije važno. Kako nije važno? Ne znamo, to su sve špekulacije. Dobro. Dakle, sad mi je pobjegla misao. Mislim da važno je, dakle, ključno je da nam odgovor na ta pitanja daju ljudi koji su involvirani u tu priču, dakle, savez, je li to izbornik, je li to predsjednik saveza. Ja mislim da je integritet reprezentacije na prvom mjestu. Ok, dakle, na prvom mjestu. Je li mislite vi, evo Željko, je li ti misliš da postoji ikakva šansa ili po nekakvom obrasu, logaritmu kojeg koristi Dalić, je Marko Livaja past tense reprezentacije? Pa, znači, tri stvari su bitne. Prva stvar je da uz svu kvalitetu bilo kojeg igrača, da je izbornik taj koji donosi odluke koje misli da su najbolje za grupu. Znači, grupa je ispred svega, reprezentacija je svetinja i on tu donosi odluku. Druga stvar koja je bitna je to što ne znam detalje da bi mogao reći kolike su prilike za to. I treća stvar, mislim da je izbornik pokazao u nekim situacijama da igrači koji su bili praktički na izlaznim vratima reprezentacije, da on nije imao problem... Sosa, na primjer, ili ovako nešto razgovara. Da ih nije imao problem ponovno pozvati i nastaviti na nekakav normalan način. Znači, sa tog aspekta gledanja mislim da šansa postoji, ali ne znamo jednostavno šta se tu dogodilo i koji je odnos u on trenutku. Pa i potpuno prirodno bi bilo, oprosti, Željko. Potpuno prirodno bi bilo, ne možeš ti ignorirati najbolji, dakle, zato najbolji, sam pa normalno, stavio taj hint za njih. Pa normalno, ako dečko jer, bude jer igrao... Jer oni nisu sporni ostali koji će se oporaviti. Ako bude igrao kao što je igrao sve ovo vrijeme, odnosno pogotovo u tom svom prime-u kakav je bio, da jednostavno potpuno prirodno logično je da konkurira. Pa ne možemo se mi, posebno kad uzmemo u obzir roster kakav mi imamo. Dakle, mi nemamo, ne znam ko je engleska, 40 igrača. Zato i govorim. Imaš ih 15. Da. 15. Čim nemaš Petkovića, probleme. Kad nemaš Perišića, probleme. Kad nemaš Oršića, probleme. Dakle, mi si ne možemo priuštiti da nam u reprezentaciji ne igra najbolji igrač lige. Ante, ako je ikako moguće, naravno da bi svim navijačima, kogod imalo želi dobro reprezentaciji, bilo bi sjajno kada bi se desio povratak Marka Livaje. Dakle, sada ja ovdje, pada mi na pamet, nabrajam ovi što su nedostajali, Petković, Oršić, Perišić, Kovačić. Pa kad bi se tu vratio Livaja, pa onda još jedna tema koju možda se vi nećete složiti, ali ja mislim da Rakitić, koji bez obzira što je on završio sa svojim stažom u reprezentaciji, mislim da bi ga se moglo na domoljublje privoliti, jer je on veliki domoljub. I bez obzira što je on igrač u godinama, ali u Sevilji još igra jako dobro i mislim da bi nam mogao u nekim trenucima dati ruke u nekim trenucima, jer staviti na pleća samo Luke, staviti na pleća ovih igrača koji su praktično, to im je i zadnje prvenstvo, neki od njih, i staviti na pleća, na leđa mladih igrača koji su tek došli u reprezentaciju, mislim da neće biti lako, jer evropsko prvenstvo će biti jedno vrlo teško i ulazimo u bubanj iz trećeg pota gdje možemo dobiti izuzetno tešku grupu i mislim da igrači sa iskustvom mogu pomoći. Jučer, recimo, protiv Armenije, gledam zadnjih 20 minuta, volio bi vidjeti Rakitića 20 minuta da podijeli par lopti, da okrenu stranu i tako dalje. Čekaj da čujem kopa, mislim možda ima drugačije mišljenje. Možda ne mislimo isto, ali kažem. Ma dobro, Rakitić je, mislim, svojom kvalitetom. Okay, dobro, on je dobro, ali... Sad, znači, imamo tu Majera koji
bi, gdje se slaže priča, gdje bi on bio, trebao biti jedan od tih koji će biti predvodnici, jel tako, imamo Ivanušeca iza kojeg je sada bila nekakva ozljeda pa se vraća. I opet kažem, sa davanjem minutaža i Sučiću i Baturini i Marku Pašaliću koji me jako pozitivno iznenadio sa načinom na koji je odreagirao. Mislim da je bliža ona varijanta. Imamo ovo što imamo, što je stabilno, što znamo da je kvaliteta, znači to je Broz, to je Modrić i to je Kova, recimo taj nekakav vezni red, i onda sad tu gledamo prema Majeru, prema Ivanušecu, sad ovisi o poziciji tako dalje. Mislim da je sad i sa pozivanjem Budimira koji je izuzetno dobroj formi u Španjolskoj, onda sve to te nagradi sa ovako jednim bitnim golom. Prije imam nekakav osjećaj da će ići u taj nekakav smjer ponovnog pomlađivanja, jer mi sad kad gledamo recimo naša dva standardna stopera su Šutalo, Gvardiol koji su za svoje godine su oni jako puno napravili toga. Ali su još uvijek mladi igrači, tako da ne vjerujem previše ovu priču, iako ona ima uporište. Raketa ima svoju težinu, tu uopće nema govora, ali prije mi je ovo nekakav smjer koji izbornik i njegov stožer gledaju. Drugi prosinac bit će ždrijeb skupina, do tad ćemo znati koji će još uskočiti kvalifikanti, a ono što znamo da sad slijedi to je 2 minute reklama i vraćamo se u studio i kreće HNL. Tebi ne samo da su zvijezde naklonjene, već i sam krojiš svoju sreću. Čekamo te u automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS.hr. Snaga koja te je dovela ovamo još uvijek je u tebi. Budi najbolji što možeš biti da bi bio pobjednik. Hell Energy. Kad je u pitanju banka, nema dileme. BBZ digitalno bankarstvo. Brzo i sigurno. Ovo je baš dobro. Imaš ti to? Da, naravno. Plemenit, zlato i srebro. Onda skreneš lijevo, uzmi veće pakiranje, druga polica s desne strane. Ha, jesam. Super će ići uz kavu. Uzela si kavu za mamu? I ono najvažnije. Iskoristite sakupljene bodove i uživajte u posebnim pogodnostima KTC Kluba vjernosti. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejayo. Bazeni više nisu luksus, oni su postali neizostavan sadržaj. 30 godina tradicije i brojni iznimni projekti iza nas. Govore sve. Beton Lučko. Gradimo s vama i za vas. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alu stolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. We'll be right back.
tebi ne samo da su zvijezde naklonjene, već i sam krojiš svoju sreću. Čekamo te u automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Igraj u Crobetu uz Bet Builder. Bildaj koeficijente i kombiniraj svoju igru za još bolje dobitke. Igraj na Crobet mobilnoj aplikaciji. Crobet, sve je u igri. Hrvatska lutrija. Evo nas sad, dragi prijatelji. Željko Kopić, Mario Tot, nogometni trener, i Željko Janković, novinar Večernjeg lista. U prvom dijelu govorili smo o reprezentaciji, sad isključivo Hrvatska nogometna liga. Željko, ovaj put s tobom otvaram. Posljednji angažman bio je Plovdiv, Botev iz Plovdiva. Malo sam se pripremio gledajući rezultate, tamo gdje si ih tamo izvlačio iz zone ispadanja, oni su i sad tu negdje oko 10. mjesta. Svi su bili pozitivno komentirali tvoje vrijeme, ali svejedno si otišao. Je li to tržište za tebe, za naše trenere? Vrlo kratko, jer nam je HNL tema. I kakva iskustva nosiš iz Bugarske? Pa ja nakon odlaska iz Dinama, tu je onda uvijek se tu otvori razno raznih opcija. Uglavnom, mene je taj projekt Boteva iz Plovdiva, jer to je jedan od onih klubova koji ima i grad i klub imaju svoju dušu. To je klub sa najvećom povijesti u bugarskom nogometu. To je ogromna vojska navijača. Mene je to sve onako privuklo. Iako je bilo ono, kud sad ono Bugarska, svi gledaju prema tim nekakvim zemljama od Emirata, od Arabije. Meni je to bilo onako što se tiče projekta. I oni su u tom trenutku bili zadnji na tablici. Ja sam ih doveo na to 10. mjesto sa 16. prema sredini tablice. Čak smo zadnjih 10 utakmica po učinku bili šesti na tablici, ali ti od prvog dana vidiš da stvari nisu onakve kakve si ih ti izdogovarao. Događaju se nekakvi problemi na dnevnoj razini i sam podatak da od mog odlaska u ovih godinu dana na klupi Boteva je sjedilo 5 trenera. Govori dovoljno za sebe, tako da možda iz ove perspektive to nije ispalo najsretnije, s tim da ja sve ono što sam napravio u Botevu i cijela bugarska javnost i navijači i ljudi u gradu izuzetno respektiraju i s čim sam ja sigurno jako zadovoljan. Zanima li te HNL? Pa, HNL pratim što se tiče mog... Znam da ljubavi pratiš to, ali je li te zanima da bi nešto radio tu ponovo? Pa što se tiče HNL-a, mislim, ti znaš, ja sam prošao radio sam u 6 hrvatskih prvoligaša i sigurno da u ovom trenutku gledam klubove koji su top. Svakodnevno mi postoje nekakvi kontakti što se tiče posla. Znaš kako je, stalno moraš biti unutra, moraš pratiti trendove, komunicirati. Opcije se pojavljaju, ali ja sam u ovom trenutku u nekakvom dijelu svoje karijere gdje mi treba onako jedan pravi klub za korak naprijed na sve ovo što sam do sad napravio. To je pitanje slično za tebe, pa da onda stvarno zaronimo u HNL. Uglavnom se tvoja karijera nakon Istre, ja bih to tako rekao, išao si u pravcu asistenata, asistent menadžera. To tako službeno se kaže. Što je plan, Mario Stoga? Pa nije, bio sam poslije Istre. Ti si bio, tvoja destinacija je bila i Kina, dosta si dugo radio. Je li još ideš u tom pravcu ili bi nešto prema toplim krajevima? Pa gledaj, poslije Istre sam još jednu imao sezonu u Kini i tu sam se dosta psihički istrošio i kroz sve ove godine i onda sam napravio jedan zaokret i odluku da se malo odmorim i da idem na poziciju broj 2, koja je potpuno druga priča. Željko kao prvi trener naravno zna da to nije isto. I odlučio sam na poziv svog prijatelja Slavena Bilića, koji je tada išao u veliki, jedan od najvećih klubova Azije, Al Ittihad, u kojem sad Benzema igra i tako dalje. Slučajno Benzema. Da, to je klub koji ima ogromnu vojsku navijača, to se broji u milionima, koji ima savršene uvjete i on je zvao i ja sam to prihvatio. Bilo je super, napravio je dobar ugovor za nas i sve skupa i tu nismo dugo trajali. A onda nakon toga, kad sam već planirao ponovo i radivši kontakte sa drugima, ponovo se vratiti na scenu prvog trenera, onda je došla opet poziv od drugog prijatelja Dragana Skočića. Očito da oni cijene to što je moja statistika kao asistenta
fenomenalna. Znači, gdje god sam bio kao asistent, ti klubovi su imali izuzetne uspjehe. Možda ti gori čovjek nešto. Možda, što nije dobra reklama ako se čovjek želi nastaviti baviti ovim klubom. Ja to znam, tako Mario, ja sam tako dobri, tako da ja cijelo te... I onda, to se sad skupilo jedno 3-4 godine asistentskog posla na jednoj najvišoj mogućoj razini. U ranu sam trenirao igrače iz Porta, iz Feyenoorda, iz Rome i tako dalje. Vičeš kad bude sad za jedno pol godine To je bilo savršeno vrijeme. Međutim, u tom periodu sam se ja dobro i umorio fizički, ali psihički revitalizirao. I sad sam potpuno... I sad si spreman. Sad sam spreman potpuno... Sad si kod Joshua spreman, a? Spreman sam za nove izazove koji će naravno doći. To je neminovno. Sigurno. Željko, vodio si, ovo što sam rekao na početku, i Dinamo i Hajduk. Radio si kao šef omladinske škole Dinama. I vrlo je važno s tvog rakursa vidjeti, odnosno čuti. Kako vidiš taj dvoboj kojeg svi na kraju kažu, ma je to, Osijek može naštetiti, Rijeka je dobra i tako dalje, ali odluka će biti između Dinama i Hajduka. Upravo ovako. Pa dobro, kratko. Znači, što se tiče Osijeka, ovo što si rekao, dopus arene, svega, infrastruktura, uvjeti za rad, sve je podignuto na jednu izuzetno visoku razinu, ali mislim da u ovom trenutku kvaliteta momčadi nije ta koja je dovoljna za naslov prvaka. Što se tiče Rijeke, mislim da rade ponovno fantastičan posao, je napravljen što se tiče selekcije. Mislim da se tu zaboravi Niku Jankovića, Goda i tak dalje. Kako možeš zaboraviti Niku Jankovića? Ne mogu vjerovati. Dobro, nisam, ne sumnjam da ga ti ne bi spomenuo u prvom izlaganju. Nisam čuo pitanje, malo sam zadremao kad je postavio pitanje. Mene to recimo dosta podsjeća na ono vrijeme Keka, kad su traženi igrači visoke energije i intenziteta koji mogu igrati puno presinga, puno napadačke trke, puno kreiranja prostora i tako. Mislim da će biti jako dobri, ali i mislim da imaju čak ambiciju za konkurirati za sami vrh. Ali nisam siguran da će to biti dovoljno. Što se tiče Hajduka, Leko je sa Hajdukom dobio dva derbija protiv Dinama, što se ne smije znači i u Maksimiru i u Splitu. Međutim, kiksalo se protiv Istre, protiv Gorice i onda ova utakmica protiv Osijeka doma. Tako da, ako posmatramo te tri utakmice, Hajduk daje, da su se te utakmice dobile, Hajduk je u ovom trenutku bi pobjegao, to bi bilo zapravo nedostižno. U ovom trenutku, dolaskom Karoglana, sama kvaliteta igre mi izgleda onako malo fluidniji su mi, malo su mi neopterećeniji i mislim da je bespredmetno pričati o trenerskoj kvaliteti Ivana Leke, da znanja i svem ostalom, ali cijelo vrijeme sam imao osjećaj da to nije do kraja sjelo na svoje mjesto tamo, da nije kliknulo. Ovo sad sa Mislavom izgleda dobro i sigurno da su s ovog aspekta sa ovakvim Dinamom da ima Hajduk ozbiljne šanse za naslov. Što se tiče Dinama, to mi je onako malo sad... još šira priča jer Dinamo definitivno ne izgleda dobro. Slika prema van samog kluba i sve ono što se događa i na terenu, to nije razina Dinama. Znamo koji su Dinamovi standardi već dugi niz godina i u HNL-u i u Europi su isto tako. Ljestvica je podignuta vrlo visoko. U konačnici mislim da će se najviše pitati opet Dinamo, jer mislim da i dalje imaju najveću kvalitetu i ukoliko će doći na onu razinu koju Dinamo treba biti, da je opet Dinamo taj koji je favorit. Ali ukoliko se to ne dogodi u nekakvom prilično kratkom periodu, mislim da bi tu Hajduk mogao imati ozbiljnu priliku. Ja nisam osjećao u ovom periodu sad, bez obzira na dva dobijena derbija koje je Hajduk dobio protiv Dinama, sve te utakmice su bile onako dosta mučenja je bilo, pobjeđivalo se, ali u konačnici ta kvaliteta igre koja nije bila na onoj najvišoj razini ti dovede da izgubiš utakmice protiv nekih ekipa protiv kojih možda, ne možda, nego ne bi trebao i tu se nije napravio taj razmak
u odnosu na Dinamo do kraja. Bio si u Dinamo sa Vahidom, znaš, pratiš, Bože moj, i Kopa je bio dugi niz godina i tako dalje, odnosno odradio svoju priču. Daj mi recite, Kopa je rekao da nešto što je nesvakidašnje za Dinamo, to smo već govorili u ovoj emisiji, se događa sa Maksimirskim klubom koji još uvijek mi se čini, sad najavljuje se polusezona, kapitalci, ovo ono, ali pustimo nastavno šta će to biti. Dinamo dosta bezglav. Pa na sve utjeca, sve ove stvari su utjecale na rezultat, naravno, a sve je to dovelo do toga da trener Jakirović, kojem ja bi mu uvijek dao punu podršku, zato što ja nisam od onih koji, s obzirom da sam trener sam, nisam od onih koji će zagovarati svaka dva mjeseca novog trenera, a posebno ne u velikom klubu kao što je Dinamo, koji si utvara da je velik i je velik, ali u ovom trenutku nije dobar. Mislim da su oni dobro procijenili da Jakirević ima kapacitet za Dinamo, međutim sadašnji rezultati dovode do upitnika svih nad glavama. Međutim, u klubu nije dobro stanje, tamo se uopće u ovom momentu ne zna tko vodi klub i u kojem pravcu ga vodi i koji su to ciljevi koje oni žele postići. Naravno, kad je to tako, imate dojam kad gledate utakmice Dinama da je treneru svaka utakmica kvalifikacijska i da svaku utakmicu čekaš, ako je izgubi, da je već bivši i tako dalje. U takvim okolnostima se stvari ne mogu biti dobre, definitivno. Oni govore o nekim promjenama na polusezoni. Ja se pitam da li će se moći dovesti kvalitetni igrači na polusezoni, jer kogod je dobar i kvalitetan, negdje igra u ovom trenutku. Jasno, pitanje je šta će se moći dovesti i koji su to igrači. A onda se pitam šta je s onima koji su dovedeni u ovoj sezoni. To je jedan veliki broj igrača koji očito nisu pokazali da su razina za rezultate Dinama. I ako se tu sad nagomila još dodatni broj igrača i opet se stvori jedna negativna atmosfera, pitanje je šta se može napraviti. Ali kažem, u ovom momentu je najvažnije da se klub stabilizira u svojim upravljačkim strukturama, da se zna ko pije i ko plaća, da se zna ko je glavni i za šta ko odgovara, da se dovedu u sektor tehničkog direktora ili sportskog direktora koji je spona između uprave i trenera, da se tu nađe jedan pravi čovjek koji će to rukovoditi. I je to dobro, kratko pitanje za Kopu i za tebe. Sportski direktor i trener u hrvatskim okvirima kad je Dinamo i Hajduku pitanje, je to moguće? Mislim, moguće, ali je li normalno? Je li poželjno? Evo, bolje tako kazano. Nema ništa ljepše od toga da trener ima sportskog direktora koji mu je lojalan, koji je odan, aha, koji je kvalitetan i koji mu drži leđa. Ništa bolje od toga nema. Ništa bolje. Jer ti on daje i podršku, s tobom marljivo radi na formiranju ekipe, na dovođenju novih igrača, na procjeni onih koje imaš. Ali problem je ko će biti taj. Ko će da biti taj problem koji će sad... Ček, samo da čujem. Smijem ja nešto kazati. Ne, kad on uzme, gotovo je. Željko Jankoviću. Kopa, ti si jedno vrijeme nešto malo to i bio. Koliko je to u stvari za Hajduk i Dinamo u hrvatskim okvirima opterećujuće? Znači, ovako, postoji nešto što je ono što se kaže po PS-u. Postoje tri načina funkcioniranja. Jedan način funkcioniranja je imaš sportskog direktora, imaš sportski sektor, koji izaberu roster igrača za sezonu i prezentiraju treneru i kažu ambicije su prvenstvo, kup, Evropska liga ili Liga prvaka, ne znam. I sad ti kao trener, da li se želiš uklopiti u tu priču ili ne želiš? Ako misliš da taj kadar igrača nije dovoljan, kažeš ja to neću, ali onda ne možeš sutra doći i reći ja sam uzeo posao, ali nije mi igrački kadar baš toliko dobar. Druga opcija je da ljudi u klubu prepoznaju neku osobu kao taj nekakav, što govorimo, menadžer engleskog tipa i kažu ok, budžet ti je toliki i toliki, izvoli, kontroliraš transfere, ulazne, izlazne, kontroliraš momčad na terenu, znači imaš svoj sportski sektor, znači imaš skaute, imaš ljude koje si ti izabereš da to prate, ali ti objedinjuješ cijelu priču i preuzimaš potpunu odgovornost. Imaš onu treću, a ta nije, ajmo reći, po tom nekakvom PS-u kako bi moralo u klubovima biti, gdje ti imaš i sportskog direktora i direktora razvoja nogometa i ovoga. I to je, recimo, Dinamo je, dok sam ja bio, funkcionirao na taj način, gdje ja imam i jednu i drugu funkciju, međutim ja imam
te ljude u klubu gdje mi sjednemo i razgovaramo. I sad ti imaš situaciju gdje dolazi ponuda recimo za Oršića za Englesku i stavljaš na jednu stranu. Oršina želja je pokušati u Engleskoj. Orša ima toliko i toliko godina. Imaš financijski aspekt koji je uvijek bitan za klub. Imaš moju procjenu kao trenera u tom trenutku koliko je Orša bitan za slačionicu, za moral, koliko je bitan Orša na terenu i šta Orša predstavlja hrvatskoj javnosti. Jer ja kad sam preuzeo Dinamo je bio treći na tablici, nakon onog poraza protiv Hajduka padamo na četvrto mjesto i ok, spašavamo tu jesen, budemo jesenski prvaci, dobijemo West Ham u Londonu, prezimimo u Europi, ali još si ti uvijek tu negdje na bod 2-3 i moja procjena je da meni Orša treba. I u tom trenutku uprava kluba koja je zadužena za sve, ona respektira moju odluku i temeljem tog nekakvog dogovora mi Oršu ostavljamo. Da, e sad, gdje je Dinamo u problemu ove godine? Što ti da bi funkcionirao na taj način, ti ljudi, oni između sebe moraju imati odnos, oni se moraju poznavati, oni moraju, ovo što je Mario rekao, oni moraju vjerovati jedan drugome. Ove godine u Dinamu je... Niko ne vjeruje. Je Bišćan je došao... Igor je došao, koliko je bilo kola do kraja? 7-8. Tako je. Dario Šimić je došao isto u tom nekakvom trenutku. Došli su novi ljudi u upravu i sad ti imaš situaciju gdje ja ne znam ko je donosio odluke što se tiče dovođenja igrača. Znači, vi imate, jer to niko nije jasno iskomunicirao. Znači, dovođeni su igrači u tri nekakve kategorije. Prva kategorija je igrači koji su došli na posudbu sa opcijom otkupa ugovora. Znači, to ti je kao nekakva jednogodišnja proba. Znači, imamo Sosu koji praktički ne igra. Imamo Kaneka koji došao iz Japanske lige kojem treba vremena za adaptaciju, za sve ostalo. Imamo Kačevendu koji se ozlijedio. Stojkovića koji se ozlijedio? Ne, Stojković je transfer. Aha, transfer, znači, oprosti. Imamo, znači, oprosti. Znači, oprosti. I sad šta je? Znači, mi sad te igrače koji su na posudbi, ti njega, ovaj mali što je došao iz Bajerna? Vidović. On je isto na posudbi. Sad, ti da bi, ako ih stavljaš, znači da ti njih razvijaš. Ako ih stavljaš igrati. I sad, ako ih na kraju ne otkupiš, ti znači si razvijao igrača za nekog drugog, a nekog svog igrača, da li je to nekakav mlađi igrač ili igrač iz kadra... Rukavina mali, nebitno, tako dalje. Evo, znači, pitanje je... Koja je poanta dovođenja igrača? Da li su oni stvarno ta kvaliteta gdje si ti blizu, treba ti samo ona zadnja potvrda da ti njega otkupiš? Da li su oni zaista ti? Druga kategorija su igrači koji su potpisani kao transfer, znači ovaj, iz Francuske. Benerau. Da, imamo Mihaličenko koji je došao bez... kao slobodan igrač, znači nekoliko tih igrača koji su dovedeni kao pojačanje, ali niko od njih se nije dokazao kao nekakvo ultimativno pojačanje da ti kažeš je, on je taj koji nam je donio ekstra kvalitetu. I onda kad si vidio da Jakir je došao, vidio da mu taj kadar nije dovoljno dobar, ide se u vraćanje Ademija, ide se u vraćanje Teofila koji je meni izuzetan profesionalac, kvalitetan igrač, ali ima 34 godine. I ona treća kategorija su igrači koji su vraćeni sa posudbe, znači to je Kulenović, to je Marin, to je Mreli, ne znam da nekog ne zaboravim. Ovoga. I ti sad kad to sve sagledaš, ti jednostavno ne vidiš koja je to vizija. Znači u Dinamu je uvijek bio jasan plan. Uvijek. Naravno da se po putu rade greške. Onaj ko radi, taj greši. Ti možeš imati nekakav plan, nekakvu ideju, slijediti nekakvu klupsku viziju i pogriješiti. Dobro. Ali ovo je sve onako dosta kontra onoga što je Dinamo do sad radio. Da. I sad ta priča da će se nešto ishandlati u zimskom prelaznom roku. Znači prvo, svaki klub zna kad neko hoće igrača u zimskom prelaznom roku, znaju da im je to za umrijeti, traže da to bude... Mi smo recimo imali situaciju sa Ohedom, koje smo htjeli, kad sam ja bio, htjeli smo ga dovesti, nakon je sad, on je završio MLS-u. I ta nekakva cifra je koja se počela, on je tad imao, mislim, 21 godinu, onako jedan jako interesantan igrač i to je bilo oko nekakvih 3-4
4 miliona se to vrtilo, da bi to u konačnici, kad su oni vidjeli koliko je nama stalo, da je to došlo do 6-7. Mm-hmm. I sad, na koji način će Dinamo, a ne pričamo da je Oheda sad top nekakva top level, kvaliteta, da. Na koji način će Dinamo sad dovesti 2-3 igrača koji će bitno promijeniti stanje mm-hmm. slačionice, meni to baš onako... I, ali bilo je, kažem, bilo je i ovaj transfera, izlazni transfera koji su napravljeni, po meni, da na Ivanušecu Mesiju za Dinamo zaradi 2 miliona Dinamo, to mi nestvarno zvuči. Pardon, znači što se tiče Livija recimo, Livije već nekoliko prijelaznih rokova se znalo okay, da, ajde, da, je, do, da. I tu je nevijesti što je mislim bilo ljeto 2021. kad je procjena bila još dok je bio u Rijeci da je Nevistić nekakav nasljednik Livija. I on je i taj period u Rijeci i poslije u Lokomotivi on je izgledao jako dobro. Mm-hmm. E sad, šta se tu događa da je i tu stavljen nekakav upitnik? Znači, pa, to treba. A što se tiče Ivanušeca i Šutala, to su nekakvi standardni transferi koje Dinamo ostvaruje jer je jedan možda i najbitniji segment financiranja kluba je izlazni transferi. Pitanje je samo koja je cifra ostvarena u nekadašnje vrijeme. U nekadašnje vrijeme to bi bilo apsolutno nemoguće da se za ovako, pod navodnicima, male pare prodaju standardni reprezentativci Hrvatske. Znači standardni reprezentativci Hrvatske. Sve si rekao. Željko, izvoli, sublimacija Dinama i Hajduka, dakle, kako ti to vidiš? Dakle, manje više dečki su sve elaborirali, sve su procijenili kako... Dobro, može li Hajduk biti prva? Vjerojatno kako je. Mislim, to je sporedno pitanje u ovom trenutku. Mislim da je... ključna stvar je, iz moje perspektive, je ono što je Mario rekao, stabilizacija Dinama. To je broj jedan. I broj dva je strategija gdje smo mi za 5 godina. Ali ne gdje je Dinamo za 5 godina, nego gdje smo po pitanju brandiranja hrvatskog nogometnog proizvoda u narednih 5 godina. Pitanje je što je sa Dinamo nogometnom školom, pitanje je što je sa Hajdukom nogometnom školom. Pitanje je, vi ste imali prije, unazad 5 ili 10 godina, u Hajduku u svakoj generaciji po 2 ili 3 ekstra talenta. Ali ekstra talenta. Danas isto tako imate igrače koji su talentirani, ali nisu na toj razini. Dakle, nama će se uvijek događati da nam se u reprezentaciji pojavi kao što se pojavio Pašalić, kao što se pojavi, ne znam, Dado Pršo, kao što se pojavi Petković, kao što se pojavi. Međutim, ja sam po prvi put prije neki mjesec dana čuo od hrvatskog nogometnog establishmenta, da tako kažem, prvi put su upotrijebili sintagmu na ozbiljnoj razini, sintagmu potreba nacionalne nogometne strategije. Dakle, mi o tome nismo pričali. Mi o tome nismo pričali sve ove godine. To je meni zapravo nevjerojatno zvuči. Da. Dakle, pitanje je koliko su klubovi spremni na to. Koliko smo, gdje smo u tehničkom smislu, gdje smo u smislu znanja za jednu takvu nogometnu strategiju. I zato je jako važno, ja ću se vratiti malo, vratit ću se opet na Livaju. I zato je... to je sve po mene povezano. Dakle, jako je važan taj diskurs koji promoviramo i mi u medijima, koji se promovira na relaciji Dinamo, Hajduk, Livaja, reprezentacija, Dalić. Dakle, tu mora postojati nekakva univerzalan način promišljanja u svrhu općeg interesa razvoja hrvatskog nogometa. Nadam se da ne zvuči onako sad, kao... Svjesni smo toga. Mislim da je to ključna stvar i zato je važno da se u primjerima kao što je Livaja ne odašilje pogrešna poruka. Dakle, Nogometni savez kao krovna organizacija, ona mora skrbiti o takvim stvarima. Dakle, mora skrbiti o relacijama, mora skrbiti o kontinuitetu brenda hrvatskog nogometnog proizvoda. Ako se Dinamo sroza, kao što je na putu da se sroza, pitanje je i imidža hrvatskih nogometaša, pitanje je i imidža trenera, pitanje je mnoštvo stvari koje su ključne za dalji nogometni razvoj. To je ono... Da, evo, pa, za kraj. Da, pa ovoga, pošto sam bio direktno involviran u sve te nekakve procese, da javnost zadobije malo širu sliku. Znači, puno ljudi priča Dinamova škola ne valja, upaduje i tako dalje. Znači, mi sad ako uzmemo recimo primjer, možemo uzeti više primjera, ali recimo uzmemo Šutalo i Gvardiol su
Produkti. Produkti, ne one nekakve starije verzije, nego nove priče. A najnovije recimo Martin Baturina. Znači vi imate, neko je njega iskautirao i nekoga je doveo iz Splita. Nekoga je razvijao, nekoga je, znači on je kao junior, kao ulazni junior igrao za izlazne juniore prvu polusezonu, zabio mislim 10-11 golova i struka, znači šef u tom trenutku prve momčadi, ja kao šef škole sjedamo ko je taj koji je sljedeći nekakav projekt koji treba biti, to je Martin Baturine i onda se gleda put na koji će se to napraviti. E sad, šta je bitno u cijeloj toj priči? U tom trenutku Dinamo ima B momčad, gdje ti igrača imaš pod svoj, on kad ne igra za prvu ekipu, a to je vrlo teško jer ovo što Željko kaže, znači ti imaš, tebi je bitno razviti tu djecu, ali Dinamo rezultatski izuzetno narastao i razina očekivanja je izuzetno visoka i to je jako teško onda uskladiti jedno i drugo. Jer mi pričamo, ako pričamo o jednom super... I onda se dogodi ukidanje drugih momčara. To sam htio isto reći. I sad recimo povučemo paralelu sa Lokomotivom, koja po meni radi fantastičan posao. Gdje promovira, sad igraju igrači 2004. 2005. Ali Lokomotiva sebi može dozvoliti da bude između petog i osmog mjesta. Tako. Ako bude višlje super, top, da ne bude baš drama za ispadanje. I oni stalno imaju tu djecu koja vrlo brzo igraju seniorski nogomet. To je ono što je Dinamo u onom svom odnosu koji je imao sa Lokomotivom, gdje bi oni razvili igrača na prvoligaškoj razini u ozbiljnom sustavu kao što je Lokomotiva i ti praktički gotovog igrača dobivaš za Dinamo. U ovom trenutku to Dinamo nema. A što se tiče B momčadi, to je bilo, znači, to nije da neko nije prepoznao da Dinamo treba B momčad. Ja sam bio u razgovorima u Nogometnom savezu kad je rečeno da se neće dozvoliti od sljedeće sezone da druge momčadi egzistiraju na drugoligaškoj razini. I baš moja opaska je bila baš ta što je Željko rekao. Znači mi djecu iz svog sustava ih više ne možemo razvijati u svom sustavu. I sad kad ti njih šalješ na posudbu, ako ih šalješ u prvoligaški klub, pa koji je razlog sada ta nekakva Istra Gorica? Sad smo pričali o Oršiću, o ovome, o ulaznim transferima. Ovo je ključno. Koja je računica? Pa zašto bi ja kao trener Gorice ili predsjednik Gorice ili Istre ili da bilo koje kluba razvijao igrača za nekog drugog? Znači, znaš zašto? Oprosti, možda pričam nešto što nema logike. Oni imaju svoju djecu. Sve u redu, imaju svoju djecu, sve u redu. Ali kada govorimo, na to sam mislio kad kažem o toj nekakvoj nogometnoj strategiji. Dakle, da taj igrač koji ima 15-16 godina iz Dinama, da on... Ne, to su igrači 18-19 koji su... Nevažno, 18-19, dakle, taj prilaz da postoji unutar nogometne organizacije sustav i strategija kako njega razviti, kako da taj prelazak iz omladinskog u seniorski nogomet bude što bezbolniji, da on ne ode vani sa 18 godina i onda za 3 godine izgubi se i ne postane igrač. Spomenuo si Baturinu. Ja sam onako, možda i pomalo subjektivno, stalno pričam o tom Baturini koji mi se nevjerojatno sviđa kao igrač. Ali ja mislim da se kasni u njegovom razvoju. Dakle, ja mislim da on u nekim drugim okolnostima, u Dinamo i oko Dinama, da bude potpuno precizan, da je Zdravko Mamić u Dinamu, on bi već ima godinu dana bio u A reprezentaciji. Možemo mi sad pričati, jel bi li on to zbog svog nekakvog interesa i načina koji je vodio klub, ali bi automatski to bio enorman benefit za hrvatski nogomet. Dakle, mi nemamo 10 Martina Baturina, imaš jednoga. Da. Ja mislim da se kasnije s njegovim razvojem. To je moje mišljenje. Vi sad recimo imate, sada ne idemo u imena jer ima puno tih, ali recimo priključen je prvi momčadi Luka Vrbančić, koji je isto... Sjajan veznik. Znači top potencijal. I sad, na koji način njega razviti u Dinamu, u ovom trenutku? Znači, to je izuzetno teško, a B momčadi nemaš. A ako ih šalješ na posudbe u drugu ligu... On će reći imamo mi svoje, što ćemo te... Znači, svi ti klubovi ulažu, znači, djeca u drugim klubovima svi već imaju i stipendije, gleda ih se kao nekakve projekte i sigurno da je to nešto s čim se treba pozabaviti, što nije,
što nije u ovom trenutku jednostavno. Evo i Hajduk igrali su finale, jel tako? Finale juniorske lige prvaka. Gdje su ti igrači? To je pitanje. Da. Otvorili ste puno tema, gospodo, a nama je vrijeme, curimo mi još malo događaja koji će obilježiti ovu emisiju. Malo ćemo govoriti o nekim manje zvučnim sportovima, a ja ovdje u ruci držim razglednicu, tebi ću je pokloniti. Može? Evo, dajem ti, da ne ispane da je subjektivno. Evo ti, razglednica Marko Livaja. E, hvala ti. Hvala ti. Pokaže da i... Ovo ide na zid, na posebno mjesto. Na posebno mjesto. Neka poruka bude... Tako da ne misliš preko. Preko večernje lista, poruka Marku Livaji i Sportu nedjeljom. Marko, vrati se. Sjajan igrač, slično smo imali osjećaj. Mario, hvati lijepa dosku emisiju. Nadam se da ćeš uspjeti u svojim nakanama. Hvala. Da pronađeš neku dobru destinaciju koja će tebi biti onako odgušta. Ma to je definitivno. I vidim da si spreman. I trenutno sam u razgovorima sa brojnim ekipama, neke iz Azije, neke ne, neke malo bliže. Možda ne bude ništa, možda bude nešto. Biće. Što je Željko sigurno rekao, kad nešto tražiš, onda gledaš da to bude projekt, da to bude jedna priča koja će te zaintrigirati. Ako to bude ubrzo super, ako ne, malo ćemo se odmarati i tražiti nove varijante. Željko, hvala ti lijepo na dolasku emisiju. Opet si na kraju mi raširio priču u pozitivnom smislu. Ja mislim, što mi češće ne dođeš u emisiju da ovakvim stvarima pričamo. Družimo se prvom sljedećom prilikom. Sport nedjelju uvijek je tu za tebe. Hvala. I neka bude nekako dobar transfer, ovo što smo rekli i za Marija. Aj sad, ajde, digni to, ajde. Ajde da vidim. Znači, moram maknuti ovo tu, da ne razbiješ. Ajde, napravi 10 na nozi, molim te. I idemo na suši. Na suši idemo. Ajmo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mogu do sutra. Mogu do sutra ako treba. Gospodo, hvala lijepa na dosku emisiju, a mi idemo dalje. Željko, hvala ti. Uvijek si bio, naravno, spontan. Hvala. Sport nedjelju ide dalje. Zagrebi Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao Stina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti i preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Tebi ne samo da su zvijezde naklonjene, već i sam krojiš svoju sreću. Čekamo te u automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS.hr. Mislio si da te snaga koja te dovela ovamo napustila? No, kada ćeš vjerovati u sebe ako ne pred samim ciljem? Zašto stati kada u rezervaru još uvijek ima goriva? Hell Energy. Onda skreneš lijevo, uzmi veće pakiranje, druga polica s desne strane. Ha, jesam. Super će ići uz kavu. Uzela si kavu za mamu? I ono najvažnije. Iskoristite sakupljene bodove i uživajte u posebnim pogodnostima KTC Kluba vjernosti. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejaio. Jerkić Bazeni nude kompletnu uslugu od izrade idejnog rješenja, izgradnje bazena do održavanja poštujući želje klijenata. Dejaio bazeni ne trebaju cjevovode niti strojarnicu, a karakterizira ih jednostavna i brza montaža. Bazeni više nisu luksuz, oni su postali neizostavan sadržaj. Plemenit. Plemenit.
30 godina tradicije i brojni iznimni projekti iza nas govore sve. Beton Lučko. Gradimo s vama i za vas. Kad je u pitanju banka, nema dileme. BBZ digitalno bankarstvo. Brzo i sigurno. Ovo je baš dobro. Imaš ti to? Da, naravno. Tebi ne samo da su zvijezde naklonjene, već i sam krojiš svoju sreću. Čekamo te u automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS.hr. Igraj u Crobetu uz Bet Builder. Bildaj koeficijente i kombiniraj svoju igru za još bolje dobitke. Igraj na Crobet mobilnoj aplikaciji. Crobet, sve je u igri. Hrvatska lutrija. U Zagrebu je održana tradicionalna priredba Noć hrvatskog tenisa. Nagradu za životno djelo dobio je legendarni splitski tenisač Željko Franulović, finalist Roland Garrosa iz 1970. i osvajač 9 tadašnjih Grand Prix turnira. Nagradu za dugogodišnji doprinos dobio je Zoran Grbić, a za dugogodišnji doprinos stručnom radu HTS-a Ivo Padjin. Trener godine je Goran Ivanišević, a nagrada za vrhunska dostignuća otišla je u ruke Done Vekić, Nina Serdarušića, Mate Pavića, Nikole Mektića, Borne Gojo, Borne Ćorića i Marina Čilića. Nagradu za vrhunsko dostignuće izbornika dobio Vedran Martić, a za vrhunska sudačka dostignuća Adelka Činko. Najbolji klub je Zagreb. Nagradu Hrvatske teniske nade dobili su mladi Ivan Bobetić, Duje Markovina, Dora Mišković, Joe George Gnjidić i Ana Petković, a posebnu nagradu za vrhunska juniorska dostignuća otišla je u ruke Dina Prižmića. Posthumno je nagradu za vrhunska teniska dostignuća dobio i Kristijan Schneider, a prihod od donacije za sudjelovanje na Noći hrvatskog tenisa namijenjen je za pomoć njegove obitelji. Marin Čilić ovako rekapitulira 2023. Bila je godina zanimljiva u svakom slučaju. Imali smo, evo, kao teniska obitelj dosta uspjeha. Dodo, osvajanje još jednog Grand Slema, završio je kao najbolji par na svijetu, prvi put u karijeri. Evo, sa 38, uskoro 39 godina napraviti takav podvig, to je ono stvarno inspirirajuće. Ne samo za mene, za nas tenisača, nego općenito za klince. Imali smo Dina koji je osvojio juniorski Grand Slam, koji je ono doslovno ove sezone probio se na svjetskoj rang listi sa, ne znam, 400. mjesta na 150. strelovito. Od njega očekujemo i ima potencijal fantastičan. Cure su bile jako dobre, pozitivne. Čora imao onako pomiješanih rezultata. Mate Mekta ove sezone su se malo mučili sa ozljedama i slično. A meni je zanimljiva godina. Mislim, teška jest, nisam igrao. I nadao se jesam, evo, u početku sezone imao sam velike zahtjeve i neke svoje ciljeve. Ali uzeo sam ovu sezonu za malo napuniti baterije. Predahniti i da mi daje neki vjetar u leđa, naravno još 2-3 sezone. Vidjet ćemo koliko će, evo, koljeno izdržat, koliko će mi dati prilike. Volio bi i, evo, dajem sve od sebe da se vrati što bolje mogu. Hoće li Hajduk biti prvak, jesi to rekao? Pa ja se nadam da hoće. U nedjelju idem u Istru, evo, uhvatio sam priliku dok sam tu, kraj sezone, tako da sidem s ekipom u Istru, idemo pogledati Hajduka i mi se nadamo, na nama je da se nadamo sad. Dobroj smo situaciji opet, tako, evo, nadamo se. Hvala ti lijepa. Da, hvala vam. Hrvatska je domaćin vaterpolskoj europskoj smotri u siječnju mjesecu. Nema se puno vremena nakon otpadanja Izraela kao domaćina iz sigurnosnih razloga, a Lena, u kojoj Hrvatska ima snažan utjecaj, umjesto već gotovog dogovora s Njemcima, Hrvatskoj dodjeljuje domaćinstvo nakon što je naš savez dobio jamstva od prije svega vlade i lokalne uprave. I tako praktično 2 godine za redom, nakon spektakla u Splitu, Lijepa naša ugostit će ponovno najbolje vaterpoliste starog kontinenta. Znamo da su to ujedno i kvalifikacije i za svjetsko prvenstvo Dohi, kvalifikacije su čak i za olimpijske igre u Parizu. Mi smo se nadali do zadnjeg trenutka da možda se to europsko prvenstvo neće igrati
i pokušali smo gurati opciju da se prizna Split gdje smo mi bili prvaci Europe. Međutim, onog časa kad smo shvatili da će se Europsko prvenstvo sigurno igrati, da je Berlin i Njemačka da su ozbiljni kandidati i da de facto je bilo već gotovo pa sigurna opcija. U dogovoru sa evo našim dopredsjednikom, prvim dopredsjednikom Lene Josipom Varvodićem, koji inače je predsjednik Plivačkog saveza, smo mi dali svoju kandidaturu. Jedan ogroman ugled koji Hrvatska ima u tom segmentu organizacije, ali inače uopće u vaterpolu, mislim da je presudio. Len je na kraju to domaćinstvo dalo nama. Naravno je prethodilo tome potpora vlade koja je uopće preduvjet da bi bili kandidati i tu moram zahvaliti premijeru Andreju Plenkoviću koji je stavio za nas. Zagreb i Dubrovnik u siječu bit će epicentar vaterpolskih radosti. Dva grada koji zaista imaju ozbiljnu tradiciju u vaterpolo sportu, koji su prepoznati u Europi i u svijetu. Hrvatska igra u Dubrovniku u skupini sa Španjolskom, Francuskom, Crnogorom. Po novom formatu natjecanja jako teške sve utakmice, nema više ono Malta, Slovenija. To su tri strašno jake utakmice, nama jako važne da bi u slučaju osvajanja prvog mjesta nam otvara puno lakši daljnji put. Izbjegavamo osminu finala ako smo među prve dvije. I evo, moj poziv svima koji vole vaterpolo, prvi tjedan dođite u Dubrovnik, podržite našu reprezentaciju. U Zagrebu će igrati se također jake utakmice, tu će biti Mađarska, Italija, Grčka, Srbija, Gruzija. Pritisak će opet biti na našu reprezentaciju, naše barakude, koji sigurni smo kao nitko u Hrvatskoj imaju toliki pritisak rezultata, jer ako nije zlato, kao da se nije dogodilo. A nije to baš tako jednostavno, možda izgleda, jer su nas oni razmazili zadnjih decenija. Dobro, da budemo do kraja otvoreni, znamo gdje živimo. Znači, mi smo dolazili sa Srbima pa je bilo nezadovoljstvo. I to je naprosto tako. Uz posljednjih, evo sad će još malo pa 20 godina, u ekipnim sportovima Hrvatska je osvojila 5 zlatnih medalja, Europska svjetska prvenstva olimpijske igre i svih tih 5 zlatnih medalja je donio vaterpolo. Pričati s Perom Bukićem, legendom mladosti, a ne pitat za žabce. Nikada niže ovaj nekoć slavan klub, vaterpolski Real Madrid, sada životari doslovno. Ne dogodi se situacija da odem van Hrvatske ili da se sretnem sa ljudima iz vaterpola koji nisu iz Hrvatske, da me neko ne pita, čekaj, ali što je s mladosti? Iza Proreka najtrofejniji vaterpolski klub na svijetu, nažalost, bez ozbiljnog financiranja, ne postoji čarobni štapić. E sad, kad uđemo malo dublje u priču, nije problem mladosti. Problem je svih ekipnih sportova i svih klubova u svim tim ekipnim sportovima. Pogledajte košarku, pogledajte odbojku, pogledajte rukomet i naravno i vaterpolo. Znači, svaki klub koji god pokažete prstom, ima ozbiljni problema. I u organizaciji, naravno, koja je povezana sa financiranjem. Ako kažem da smo danas na 40% onoga što je bilo 2018. 2019. a nije tad bilo bajno, onda znamo gdje smo sa mogućnostima. Jel? Tako da, nažalost, došli smo u doba kad entuzijazam može, ali ne previše. I kad se usporedimo sa našim konkurentima, mi smo toliko daleko od njih. Bukić nije samo sportaš, on je i naš ambasador među političarima, jer tu kod nas, bez zamjena službene politike, malo toga se može. Stoga logično pitanje koje ujedino i najavljuje akcije naše emisije o temi sporta u Hrvatskoj, statusu i budućnosti. Kud ide ova naša sportska priča? Ja ću podvući da nije cilj te inicijative koje mi imamo već par godina da bi sad mladost bila prvak Europe ili da bi LK Zagreb ili VK Jug ili KK Split. Cilj je da naprosto zadržimo mogućnost da nam se što više djece bavi sportom. Znamo da je vrhunski sport lokomotiva ukupnog sporta i bez jakih klubova nama će djeca sve više biti popuštena na ulici i ovim svim negativnostima. U dobrom ritmu, rekao bi, nastavljamo sportske priče, stolni tenis u centru pozornosti. Iznimna je čast predstaviti predsjednika Zagrebačkog stolnog teniskog saveza, gospodina Marija Dokmanića. Moja kolegica Nataša Skočilović, kineziologinja, odnosno trenerica
u stolno-teniskom klubu TIS. Dva velika imena, ja ću sigurno onako kockat se pa kazati, stolnog tenisa, Iva Lešić Duralija. Iva, hvala ti lijepa na vremenu. I odmah si mi rekla koji nam zadnji ping dolazi, odnosno kad je prvi krenuo? Prvi je krenuo 1954. S nama je Grgur Pustijanec. Grgur, hvala ti lijepa na vremenu. Hvala. I sigurno, onako vidim ti na licu, podsjećaš me na Zorana Primorca, imaš taj pogled. No, isti, isti. Jel da? Smijem li ja biti drzak pa kazati da nam se malo stolni tenis i da je izgubio korak? Ne bi tako rekla baš. Dobro. Ne bi rekla. Mislim, mi treneri stvarno radimo... Sad sam zaista mislio na one top level i seniore, ne da? Pa evo, naši dečki su bili na korak do medalje, tako da je malo falilo na Evropskom prvenstvu, tako predsjedniče. Da. Stvarno, poeni su odlučivali da uzmemo medalju. Znači, tu smo. Znači, priključeni smo i ja se nadam da uskorije neko vrijeme se možda i ostvari taj nekakav veliki rezultat. Ne, svi onda, navijamo... onda je krivica u nama medijima, ja ti se sad pa, ispričavam. Mislim da, iskreno, ja ću iskoristiti priliku i mislim da mediji... prijenose, prije si imao javljanja, reportaže i... sa utakmica, mečeva. Ako mi dopustite, volila bi da mediji malo više poprate naš sport, jer mislim da smo zaslužili to. I sa ranijim rezultatima i vidimo da dečki su stvarno, kao što sam rekla, bili su jako blizu medalje, ne? Da. Znači, potencijala ima. A djevojaka? Djevojke? Pa djevojke, evo, sad su se vratile, jel tako, ako da. Se ne varam, u tu najveću elitu. Da, evo, nadolaze ove zvijezde, ja bih rekla, tu su mlade igračice, Hana Rapović, uz nju su ove malo starije, iskusnije, Ivana Malobabić, Mateja Jeger, Lea Rakovac, dolaze mlade, evo, mi se trudimo da napravimo te nadolazeće zvijezdice, kako vi kažete, igrače, tako da, evo, nadam se da će to biti puno bolje nego što je sada. Mm-hmm. Iva, zašto stolni tenis? Zašto si odabrala taj sport? Pa, mislim, kad sam bila mala, mislim, krenula sam sa 5,5 godina i tražila sam puno sportova. Moji roditelji su gledali da nađemo neki sport koji će mi se svidjeti. I onda kad sam vidjela tu malu lopticu i taj reket kao i onaj stol i onda prebacuje se od tog, jako zanimljivo. I imam prijatelja dosta na stolnom tenisu, tako da je to... A ti, Grgur? Pa ja sam krenuo jer moj tata igra stolni tenis i onda mi se činilo da će biti zabavno ako i zajedno nekad igramo i tako. Super. A reci mi, kad već pričamo ti i ja ovako kao dva muškarca, ozbiljna, daj mi reci, sanjaš li ti dugo se u svom životu bavi stolni tenisom? Da, mislim se profesionalno baviti i tako. Imaš li ti nekog svog Primorca ili Samsonova? Imaš li nekoga ko ti je uzor? Pa da, malo on najviše. Mislim da je jako lijepo igra stolni tenis. Ko? Nisam te čuo? Malong. Aha, da, bravo. Sad ćeš mi ti reći ko je on. To je Kinez, jedan od najboljih na svijetu. I ti ga, pratiš? Da. Svaka ti čast. Šta ima to dobro? Šta on ima dobro? Pa tehnika mu je dobra i dosta pobjeđuje. Super, super. Iva, ti pa, imaš li nekoga uzora? Imam, ali meni je nekako jako zanimljiva i jako dobro igra. Tamara Boroš, ona mi je stvarno... Da, evo, to mi je blisko, to već kužim. Ona je stvarno dobra igračica i baš je timski i sportski igrač. Ali ja svima govorim za stolni tenis i oni kao, pa dobro, vidjet ćemo. Mi imamo i u školi. Sekciju? Da, imamo i počelo nas je dosta dolazi, čak vidim neke svoje prijatelje na turnirima. Bravo. Iz drugih klubova, tako da, dobro. Osim vrhunska sportašica i pametna. Ti, Grgur, a? Meni isto tako. Rado bi došao svaki dan isto i... Guštaš, baš guštaš doći na trening, da? Kako nam je stanje u zagrebačkom stolnom tenisu? Možda ću vas malo iznenaditi, ali evo, mi smo, vjerovali ili ne, u zadnje dvije godine, mi smo dobili dva nova superligaša. Dakle, pretpostavljam da to malo koji možda sport od 60 saveza ovoga je uspio i to nam je, poznavajući kako je teško voditi sustave športa, a koji već zadiru u jedan vrhunski nivo, a to je tih naših sada šest superligaša u Hrvatskoj, sa muškim i ženskim ekipama, dakle mogu ih nabrojati. Stolnoteniski klub Zagreb, Gradski stolnoteniski klub Zagreb, bivši Večernji list i Vjesnik, Maraton, TIS sa našim mladima,
Hrvatski akademski stolnoteniski klub Mladost, dr. Časl. Mm-hmm. Dakle, moramo reći, malo prije kad ste se osvrnuli u kakvoj smo, da li stagnaciji ili malo... Ili u tom raskoraku. Tako je, dakle, imamo stolnoteniski klub dr. Časl, gdje dobrim dijelom, naravno, uz sufinanciranje grada Zagreba i programa javnih potreba kroz Športski savez grada Zagreba, mm-hmm. kao i u ovim klubovima koje sam naveo, dobrim sredstvima koje uspijevaju namaknuti kroz svoj posao, mi imamo nacionalnog prvaka već 11 godina za redom. Da vas podsjetim, vjerojatno ste tada pratili, 2018. i 19. godine su bili prvaci Europe, a 19. igrali finale. Tako je. A sada se vratimo na ovu propulziju, koja nama u jednu ruku nas čini sretnima, jer znam u kojoj muci su svi rukovodni ljudi u tim klubovima, i sam sam u jednome. Dakle, skidam im kapu kako doći do Super lige, jer dok ne dođete do Super lige sa svim kategorijama, onda de facto sufinanciranja grada Zagreba i nema. Da. Spomenuli smo malo prije i prostor. Dakle, u ovoj maloj dvorani stolnoteniskog centra Dragutin Šurbek, gdje stane, čini mi se, za trenažni proces klinaca jedno 5 ili 6 stolova, a kad su ozbiljni mečevi, samo 4. Dakle, tu su nam donedavno bila 3 ozbiljna stolnoteniska kluba. Što je nemoguće? Uspjeli smo 2021. dogovoriti sa Sportskim savezom grada Zagreba sredstva za dvoranu stolnotenisku na Zagrebačkom velesajmu. I tamo nam je dobar dio tog, ajmo reći, vrhunskog pogona otišao. Osigurali smo sredstva, ona nužna za plaćanje Zagrebačkom velesajmu najam prostora, što je logički. Ekipe koje su tamo, koje participiraju u igranje stolnog tenisa, su dijelom i u svom trošku uredile još i proširile dvoranu. I mi smo od tog trenutka, ajmo reći, bez nekog većeg problema. Ali ova propulzija ipak stvara donekle problem. Pazite, to je Super liga. Dakle, to je kao Dinamo, Lokomotiva, Rudeš. Dakle, u 3 godine 2 nova kluba nije lako ni njima. Neće biti lako ni nama, kao Stolnoteniskom savezu i Sportskom savezu grada Zagreba, jer ako adekvatna sredstva u sufinanciranju, naglašavam sufinanciranje, jel? Pitanje da li će se uspjeti i koliko će se uspjeti održati. Vidimo se ponovno za tjedan dana na istom mjestu u isto vrijeme. Tako udoban, tako elegantan, ukusan i sladak. Samo jedan je Waldinger. Mjesto koje ne možete zaobići u Osijeku. Waldinger. Mislio si da te snaga koja te dovela ovamo napustila? No, kada ćeš vjerovati u sebe ako ne pred samim ciljem? Zašto stati kada u rezervaru još uvijek ima goriva? Hell Energy. Onda skreneš lijevo, uzmi veće pakiranje, druga polica s desne strane. Ha, jesam. Super će ići uz kavu. Uzela si kavu za mamu? I ono najvažnije. Iskoristite sakupljene bodove i uživajte u posebnim pogodnostima KTC Kluba vjernosti. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejaio. Jerkić Bazeni nude kompletnu uslugu od izrade idejnog rješenja, izgradnje bazena do održavanja poštujući želje klijenata. Dejaio bazeni ne trebaju cjevovode niti strojarnicu, a karakterizira ih jednostavna i brza montaža. Bazeni više nisu luksuz, oni su postali neizostavan sadržaj. Plemenit. Plemenit.
30 godina tradicije i brojni iznimni projekti iza nas. Govore sve. Beton Lučko. Gradimo s vama i za vas. Kad je u pitanju banka, nema dileme. BBZ digitalno bankarstvo. Brzo i sigurno. Ovo je baš dobro. Imaš ti to? Da, naravno. Ne samo da su zvijezde naklonjene, već i sam krojiš svoju sreću. Čekamo te u automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS.hr. Nešto što u emisiji Sport nedjeljom prakticiramo, a to je biti tradicionalan. Znate onu staru dobru poslovicu koja je bolje da propadne selo nego običaj, a običaj doći ovako krajem studenog mjeseca na ravnice, tu blizu Dinamovog stadiona, na popularni teren gdje se odgajaju novi mladi, vjerujem uspješni nogometaši, a poput recimo sina od Luisa Ibanjeza ili recimo sina od našeg proslavljenog olimpijca skijaša Ivice Kostelića. 10. jubilarna jesenska liga Tika Taka i naš prijatelj gospodin Kljutić i ovoga puta spreman, sretan, zadovoljan, dinamika vođenja programa sjajna, znači energija je bila pozitivna cijelo vrijeme, a kad je happy end na kraju završio sa osmijesima lica roditelja, sigurno si ti kao organizator glavni zadovoljan. Pa kad gledate uz ovoliko mladih na jednom mjestu, mora čovjek biti sretan i zadovoljan i poletan. 10. jubilarna liga, baš sam rekao na dodjeli, ovo već traje jedno desetljeće. Mislim da je to jedna dugotrajna priča koja je već prepoznata. Ja koji radim kao nogometni trener dođem na X mjesto u gradu Zagrebu i klinci pričaju mi igramo ovaj vikend Tika Taku. Tako da je to zbilja postao jedan brend. Masovnost, ko što uvijek velim, je svake godine uvijek sve veća i veća. Mi smo ove godine na jesenskoj ligi imali 144 ekipe, što je do sad najmasovnija liga, tako da sam izuzetno sretan i zadovoljan. Možeš li mi ako kažeš 144 ekipe, koliko je to prodefilira ovako djece uzrasta, koliko to ima, 7-8 godina? Pa kad gledate ove godine, sad od 2017. su bili najmlađi, to su djeca koji imaju 6 godina do 2010. Znači ovu ligu je bilo preko 2000 djeca. Ja mislim sad statistiku nismo baš točno vodili, ali mislim u 10 godina bilo je sigurno oko 40 do 50 tisuća djece koje je prošlo kroz ove aktivnosti. Mislim da to je jedna fascinantna brojka i fascinantna priča. Ja bih ovdje htio napomenuti, ko što znamo, uvijek se nađemo u studenom, ide sada nama i zimska liga sa 260-70 ekipa gdje učestvuje 5000 djece i mladih. Ako velim da ove godine imamo ekipe iz Međimurja, iz Bihaća, iz Slovenije, iz Rijeke, znači ovo je zbilja postala jedna priča na jednoj državnoj razini. Posebno smo sretni, ono što smo rekli za tradiciju, ali zaista praktički jedan već izvjesni dobar vremenski put, etapu Tika Taka lige i ovih zimskih liga. Zajedno smo s vama, s tobom, kao organizatorom i vidimo da to stvarno napreduje. Uzeo si mi pitanje, pa šta je krajnja granica, šta je krajnji cilj, je li postavljaš cilj ili jednostavno stvari se događaju same od sebe. Ne govorim da se ovo slučajno događa. Pa nekakvog cilja da vam iskreno velim i nema. Ovo je krenulo od jedne priče, ajmo nešto organizirati za djecu koje se nigdje ne bave sportom. I sad kad vi gledate, to je došlo do tolike masovnosti da mi već neke stvari po defaultu, ja kad objavim posljednice za nekakvu ligu, to se automatski javljaju ekipe. Meni se javljaju ekipe koje sam u nogometu 10-15 godina, koje do sad nisam ni čuo njihova imena, koji su čuli za ovaj projekt. Znači to je zbilja jedna dobra priča. Sad, di će to biti kraj? Da li ćemo to što smo već pričali dignuti na neku državnu razinu? Da li će to neko uzeti pod nekakvo pokroviteljstvo?
Da li će to ovako nastaviti dalje? Mislim da ovo je jedna priča koja ima jako dobar temelj koja bi se mogla nadograditi na jednu puno bolju priču, možda uz nekakve ljude koji bi se još uključili, da li institucije ili neke. Svi to prepoznaju, puno je tapšanja po ramenima, ali nema nekakve konkretnosti da bi tu još neko pomogao ili možda se uključio neke stvari. Ovo je sve spalo na moja leđa, moja organizacija uz tim ljudi koji radimo. Možda imamo drugačiji kod ili prefiks pa bi nam trebalo biti negdje drugdje prihvatljivije za, ja bih rekao, da napraviti pravi suport, ali i tvrtke su se pojavile u međuvremenu, sponzori aktualni su tu, ali kako raste, ja zaista očekujem da osoba koja je već i kroničar ovoga, da vidim tu i stvarno ozbiljne hrvatske tvrtke da budu uz ovaj projekt. Pa to je nekakav naš cilj, to bi mi željeli u nekakvoj doglednoj budućnosti. Nekakvih možda priča i pomaka u tom smjeru ima, sad dok će to dogurat, to ćemo vidjeti. Ja se nadam da će se uključiti, ali znate što je danas vrijeme najveći problem? Sve misle kad nešto tražite da su novci. Mi ne tražimo samo opće financijsku pomoć, ali to se može s dosta drugih stvari pomoći, uključiti u ove projekte, da sad ne nabrajam koje aktivnosti se tu mogu da bi ovo se diglo na još jednu razinu. Vi kad gledate na jednoj ligi 270 ekipa koje igraju turnirski iz vikenda u vikend, mislim da je to priča koja prvo nije jednostavno raditi i to treba znati cijeniti, posebno ove današnje vrijeme mlade gdje su igrice, da ne pričam sve boleštine razno razne, vidjeti na ovom terenu u 11. mjesecu ovakvu mladež, mislim da je to jedna dobra stvar i da bi se to trebali svi još malo više uključiti, pomoć koliko god mogu. Zimska liga starta vrlo brzo, zna se termin početka? Zimska liga počinam idući vikend, drugi na treći, znači 12. Ona će trajati do kraja veljače, kao što sam rekao 260 ekipa, 7 županija, Međimurje, Karlovac, Varaždin, Slovenija, Brežice, Krško, da ne nabrajam dalje, Rijeka, znači priča koja je još dalje, što smo rekli, se nadograđuje, gdje će biti kraj, vidit ćemo, nadam se da nam je samo nebo granica. Hvala ti lijepo na razgovoru i nekako za kraj uvijek volimo, naši gledatelji kažu breko ti zaključi, pa ajde neka nekako zaključim, kad već imamo nekakve Dane, Pere, Pavle, Marka ili bilo koga drugoga koji onako bez problema uzme iz državnih tvrtki po 10, 15 ili milijardu kuna, pa ljudi moji iz tvrtkama koje društveno ste odgovorni, pogledajte ovo ovdje djecu, uložite u hrvatsku budućnost, molim vas. U nastavku domaćeg prvenstva u Supersport prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi odigrano je nekoliko utakmica. U prvoj Lokomotiva izgubila u Kranjčevićevoj od Slaven Belupa 3-1, Varaždin od Rijeke 2-0, a Dinamo je svladao Osijek 2-1. U devetom kolu ABA lige Cibona je izgubila od Mege 83-69, Igokea je bila bolja od Zadra 100-94, U domaćem prvenstvu Split je bio bolji od Zaboka 87-72, a Dubrovnik od Alkara 78-75. U rukometnoj ligi prvaka igrano je 8. kolo, a Zagreb je izgubio od Kilcea 28-24, dok je Nekse i dalje 100%, ovoga puta ponovno je stradala Bistrica 35-28. Hrvatski teniski savez na večeri hrvatskog tenisa dodjeljuje nagrade najboljima u 2023. godini. Hrvatska je dobila domaćinstvo 36. prvenstva Europe u vaterpolu, a gradovi domaćini su Dubrovnik i Zagreb. Započeo je devetodnevni šahovski turnir mira koji je opet okupio sva poznata imena. A sve je spremno za najveći malonogometni spektakl u regiji, Kutiju Šibica. Za nagradni fond od 25.000 eura borit će se 280 ekipa. Dragi prijatelji, došli do samog kraja. Vjerujem da ste uživali, da je bilo opet interesantno, opet će se prenositi i ova emisija na drugim medijima i ovim putem hvala svima oni koji nas prate, našim kolegama. Za tjedan dana u isto vrijeme, do tada pratite nas na našim društvenim mrežama, zapratite YouTube kanal Sporta nedjeljom, SNTV Sport Show, našu Facebook stranicu, TikTok, nema gdje nas nema. Za tjedan dana na vašem, kao što smo rekli, omiljenom, najdražem sportskom kanalu, emisija Sport nedjeljom, a do tada zdravi i veseli bili!